Di ste ljudi? Ono što se trenutno dešava u Njemačkoj nije direktno povezano samo sa autoindustrijom. I mnogi ljudi su mi u komentarima napisali nije Njemačka samo autoindustrija. No autoindustrija u Njemačkoj kao takva je jedna jako bitna grana ekonomije u ovoj velikoj zemlji. I trenutno stanje u Njemačkoj autoindustriji nije samo krivica VW-a. Naime, ova trenutna situacija je nastala zato što su veliki proizvođači automobila u Njemačkoj ignorirali razvoj postojećih tehnologija u cijelome svijetu i kada je tehnološki razvoj u pitanju njemačka je zapravo zemlja koja je postepeno zaostala za zemljom u kojoj su većinom izvozili svoje automobile i ignoriranje tehnološkog napretka kine bi ih moglo jako skupo koštati rezultat toga već vidimo danas i republika kina nije više samo zemlja u kojoj njemački autogiganti izvoze svoje skupocjene limuzine nego im je Kina postala direktan konkurent na tržištu automobila u borbi za svakog pojedinog kupca. Njemačka autoindustrija je glavna izvozna grana u Njemačkoj i zapošljava oko milijun radnika. Problem je znači nastao zato što su njemački proizvođači automobila ignorirali tehnološki napredak Kine koja je samo nekoliko desetljeća, znači ne znam, u posljednjih 10-15 godina jako napredovala. I tu je veliku ulogu igrala i arogancija pojedinih kompanija. Znači, na primjer, Fauve je mislio da će samo zato što je jak brand moći ući u ring sa kinezima danas. A vidimo da su u ringu već uvelike izgubili. I možda im ne treba zamjeriti jer oni su navikli da je to tako, da oni sa jako malo muke pobjede svakoga u ringu. No vidimo da se to sada promijenilo i možda VW i nije za zamjeriti jer oni su navikli da to jednostavno ide tako lakoćom, no međutim stvari su se promijenile na gore po VW. Znači nije njemačka autoindustrija jučer pala sa litice na dno, nego je postepeno padala, tonula, nadajući se da konkurencija ipak neće biti toliko napredna. I dobro, ipak ću stati malo u obranu njemačke autoindustrije i njemačkih proizvođača, zato što su u svemu tome zapravo imali lošu sreću, jer sva ova događanja su se zapravo desila u loše vrijeme i tu su imali uvelike i uticaj pandemija, rat u Ukrajini koji je doneo skupe energente dalje Znači zapravo jednostavno su imali bad luck. No nemojmo zaboraviti da danas mediji imaju veliku ulogu u predstavljanju kineske autoindustrije, znači nama u Europi. I mislim da se u medijima još uvijek podcjenjuje napredak kineske autoindustrije. Stalno se veliča njemačka autoindustrija, a kineska se gura po tepih. Gura se po tepih kao nešto što ne valja, što nije kvalitetno i što nije sigurno. No mislim da su ipak korisnici ti koji su prepoznali što valja, a što ne valja i što zapravo donosi pravi price lajstung, znači uloženo i dobiveno. I ljudi, ovo naravno nije kraj njemačkoj autoindustrije, no vidimo da se pojavljuju pojedini problemi. Uzmimo u obzir da je njemačka onako dosta ovisna u autoindustriji, jer 5% ukupnog BDP-a dolazi upravo od ove ekonomske grane. I kada tome dodamo dobavljače i dobavljače od tih dobavljača onda dođemo do nekakve brojke od 9%, što nije malo. Znači ako gledamo samo brojke, ova ekonomska grana u Njemačkoj je jako bitna. Ovo kažem zato što u komentarima često pišete da Njemačka nije samo autoindustrija. To mi je jasno. No Njemačka autoindustrija je uvijek bila predvodnik produktivnosti, inovacija i u velikom smislu je osiguravala sigurna radna mjesta u Njemačkoj. I sada kada se to promijenilo, čitava ekonomija u zemlji to osjeti. VW ove godine 14% manja prodaja, BMW 15% manja prodaja, Mercedes desetak posto manja prode. Iz ovoga možemo iščitati da se njemačka autoindustrija nije prilagodila tržištu, znači njemački proizvođači. I današnji automobili jednostavno moraju imati sve moguće gađate. A proizvođači njemačkih automobila su ove inovacije pomalo prespavali. I tu odmah vidimo padu prodaj. Jer kada su shvatili da su zapravo pogriješili i da su zakasnili, tu je već bilo kasno. I tada su užurbano htjeli izbaciti na tržište nešto što je dobro, što je tehnološki prihvatljivo u smislu konkurencije, ali u tome nisu uspjeli i počeli su proizvoditi automobile sa greškama, sa velikim greškama u softveru, što su naravno kupci prepoznali i vidjeli, danas se u društvenim mrežama sve jako lako i brzo širi i tu opet imate pad prodaje. Nitko ne želi kupiti automobil s kojima će stalno biti kod mehaničara, naravno. I na kraju krajeva elektrifikacije njemačke autoindustrije je vlast sama na kraju udarila čavao u lijes zato što je ukinula poticaje na električne automobile. Ne znam da li ste čuli za pojam Industri 4.0. Naime, Njemačka je pod ovim pojmom htjela njemačku industriju, znači ne samo autoindustriju, uvesti u 21. stoljeće. Znači modernizacija, automatizacija, digitalizacija, Jedini problem je što je Njemačka ušla u cijelu tu priču sa jako malo novca, a Kinezi su istu tu stvar napravili sa jako, jako puno novca. I kako stvari stoje, Kinezima se izgleda ovo jako isplatilo. Jer ako pogledamo, Kinezi ne samo da su tehnološki napredovali, i zapravo pretekli njemačku autoindustriju. Pretekli su ih i u mnogim drugim ekonomskim granama kao što je metalna industrija, proizvodnja i tako dalje. Ali nemojmo zaboraviti, Njemačka je zapravo najizloženija konkurenciji zato što je u Europi zapravo najjača industrija. Prije pandemije je Njemačka izvozila oko 8% svojih proizvoda u Kinu. Sada je ta brojka na 5. Znači potražnja iz Kine je pala zato što su Kinezi uspjeli proizvosti proizvode koji su prije uvozili za manje novaca u vlastitoj državi. Znači nemaju potrebe za uvozom. U Njemačkoj imamo slučaj gdje VV želi masovno otpuštati radnike i tu je morao ukinuti takozvani job security koji radnici imaju preko 30 godina u ovoj ogromnoj firmi. Morate shvatiti da su sindikati ovdje isto u posljednje vrijeme stalno, znači konstantno tražili povećanje plaća. I sada toga polako više neće biti. Glavni razlog tome je što je otpao ovaj job security. To znači više nemate sigurnost radnog mjesta. I tu će se cjelokupna priča promijeniti jer sindikati više neće tražiti povišenje plaća no tražit će se neki drugi vid, naime tražit će se ponovno uvođenja ove sigurnosti radnog mjesta. I još jednom ću ponoviti, ovo se ne odnosi samo na autoindustriju, nego na cijelokupnu industriju u Njemačkoj, znači na cijelu ekonomiju. Ljudi, imamo stagnaciju proizvodnje u industriji posljednje 3-4 godine. Što dolazi nakon toga? Nakon toga dolaze stečaj, znači firme propadaju ili se sele u neke druge zemlje gdje mogu opstati. Znači cijela ova situacija trenutno u Njemačkoj će se odraziti na porast plaća. Više neće biti ih naglih porasta plaća, a za uzvrat sindikati će morati tražiti zapravo barem da ljudi imaju sigurnost oko svojih radnih mjesta. I ono što Njemačka vlada zapravo sada trenutno može učiniti je da možda ponovno uvedu poticaje recimo napunjače za električne automobile, znači na ove kućne kao što su to činili dvije-tri godine. E, može uvesti opet poticaj na električne automobile ili recimo da uvedu poticaje na nove automobile, znači bilo koje vrste to smo ja mislim imali 2008 2009. godine kada je bila ona kriza bio je poticaj. Ako daš svoj stari automobil, dobiješ veliki poticaj na novi i mogu naravno uvesti dodatne poreze na kineske automobile. No, sve ovo neće promijeniti trenutnu situaciju u autoindustriji u Njemačkoj. Brojke naravno ne izgledaju dobro, no mislim da još nije gotovo sa Njemcima i da će se jednostavno cjelokupna industrija morati promijeniti. Tržište se mijenja, došli su neki novi igrači i jednostavno su uhvatili zmaja na spavanju koji se mora probuditi i nastaviti svojim putem koji je išao. Njemci moraju gledati da nastave proizvoditi što bolje automobile koji će kupci zapravo htjeti kupiti. I to je jedini pravi put za dominaciju na tržištu. A vi ljudi izdominirajte like, podijelite video i dobro ste došli da ostavite komentar na ovu temu ili neko vaše osobno iskustvo kada su njemački automobili u pitanju. Vidimo se.